Kojim podacima izvolite? Hvala. Želim vam dobar dan. Evo, od jučer u Republici Hrvatskoj imamo jednog bolesnika sa dijagnosticiranim ovom bolešću, što ukupno daje broj oboljelih u Republici Hrvatskoj 2222. Učinjeno je ukupno 51.568 testiranja, od čega 1228 u proteklih 24 sata. Postotak pozitivnih nalaza je 4,31%. Nažalost, od jučer imamo jednu preminulu žensku osobu u KBC-u Split. Riječ je o osobi koja je 1923. godište i bila je korisnica usluga Doma umirovljenika u Makarskoj. Znači, ukupan broj preminulih osoba u Republici Hrvatskoj je 95. Na respiratoru je 8 bolesnika, hospitaliziranih je 142, 4 manje u odnosu na jučer. Oporavljenih, odnosno otpuštenih iz zdravstvenih ustanova imamo 716, što je 5 više u odnosu na jučer, a oporavljeni kod kuće 1153, što je 14 više u odnosu na jučer. Dakle, ukupno oporavljenih imamo 1869 osoba u Republici Hrvatskoj. Evo, toliko za sada. Hvala. Hvala. Evo, s obzirom na povoljnu epidemiološku situaciju te činjenicu da je ukinuta zabrana napuštanja mjesta prebivališta i stalnog boravka i ponovno uspostavljen međugradski cestovni željeznički putnički promet, stožer je danas donio odluku kojom se od 18. svibnja ukidaju mjere ograničenja i za javni prijevoz u linijskom obalnom pomorskom prometu, što znači da se omogućava uspostavljanje redovnog voznog reda. S tim u vezi su stavljene izvan snage odluke o izvanrednoj brzobrodskoj liniji Olib-Silba-Premuda-Zadar, koja je bila uvedena, kao što se sjećate, zbog opskrbe otoka, a također izvanredna teretna linija Zadar-Ancona. Evo, a sad možete postavljati pitanje. Dobar dan, Goran Latković, RTL. Dakle, Slovenija je prva zemlja u EU koja je proglasila kraj epidemije. Koji su potrebni parametri u Hrvatskoj da bi se proglasio kraj epidemije i kada to možemo očekivati? Dobar dan vam želim. Dakle, proglašavanje epidemije ili proglašavanje završetka epidemije je po novom zakonu, odnosno po izmjenama i dopunama Zakona o zaštiti pučanstva od zaraznih bolesti, se provodi na način da Hrvatski zavod za javno zdravstvo daje prijedlog ministru, a odluku donosi Vlada na prijedlog ministra zdravstva. Što se tiče načina kako će se to u Hrvatskoj napraviti, dakle, to je jedna epidemiološka procjena koja se bazira na težini bolesti, na opasnosti od bolesti, na transmisiji bolesti među pučanstvom, na opasnosti ponovnog dolaska bolesti u Republiku Hrvatsku i na temelju broja oboljelih. Vezano za izbore, kako će biti određene epidemiološke mjere? Hoće li se na biralište ići s maskama? Vezano za predaje kandidacijskih lista Državnom izbornom povjerenstvu, hoće li biti propisan broj ljudi koji će moći donijeti te liste? Kako će izgledati izborni stožer i na dan izbora? Dakle, to je pitanje za Državno izborno povjerenstvo, a ne za ove stožere. Da, ali pretpostavljam da će vam oni dati svoje prijedloge, ali što ćete od toga uvažiti, kako bi to trebalo izgledati? Dakle, kad dobijemo pitanja od Državnog izbornog povjerenstva, onda će epidemiološka struka se sjesti i dogovoriti oko toga koji bi bili naši prijedlozi. Ruža Ištok, Hrvatska televizija. Pitanje za ministra Beroša. Zbog čega mobilni tim za testiranje na COVID-19 postoji samo u Osijeku? Jeste li razmišljali da ga se možda i u drugim gradovima aktivira? Hvala na tome pitanju. Mislim da je bila riječ o odluci lokalnog stožera i lokalnog zavoda za javno zdravstvo, što je potpuno legitimno. Mi podržavamo takve organizacijske oblike testiranja i da je naš zavod u Zagrebu osmislio isti modalitet, bio bi primijenjen. Dakle, isključivo njihova procjena. I još pitanje za gospodina Capaka. Jeste li donosili kakve posebne propise za prije svega hotelske praonice Rublja, s obzirom da znamo da su oni zaduženi
za čistoću i dezinfekciju? Dakle, to su za hotele, nema posebnih uputa za praonice rublja, ali smatramo da to nije, ukoliko se obavlja uz mjere zaštite uz koje se obavlja i vezano uz druge bolesti koje cirkuliraju u populaciji, ne samo što se tiče koronavirusa, da to nije rizičan postupak i da niti posebne neke preporuke ne trebaju. Virusu giba na 56 stupnjeva, dakle svi oni postupci koji se u praonicama koriste, i jako je osjetljiv na dezinficijense, pa tako i na deterđente, dakle svi postupci koji se redovito koriste uništavaju virus. Anja Perković, N1 televizija. Moram se vratiti kratko na izbore. Izbori će svakako biti, ali ono što građane zanima, kako će oni sigurno izaći na izbore? Dakle, kada Državno izborno povjerenstvo uputi zahtjev epidemiološkoj struci da napravi okvir, mi ćemo napraviti epidemiološki okvir onako kako najbolje znamo, sukladno našem znanju i vještinama. Ali sada već sigurno da će izbora biti, dakle nije toliko baš pitanje kada će izborno povjerenstvo zatražiti od vas takve nekakve mjere. Imamo li rješenje kada bi se mogle mjere zapravo donijeti? Razmišljali se o njima već sada? Dakle, meni je jako teško odgovoriti na vaše pitanje, jer ja ne znam što će točno Državno izborno povjerenstvo tražiti od epidemiološke struke. Pa ja vas molim da pričekate da mi dobijemo taj upit, što se točno straži, što se točno od nas traži, i onog časa kad to bude poznato, mi ćemo naravno javnosti objaviti sve detalje. Još jedno pitanje vezano za zrakoplov iz Frankfurta. Dio putnika se, da tako kažem, požalio kako nije bio osiguran fizički razmak, onaj minimalni, nije bilo dakle ostavljeno nikakvog praznog mjesta. Isto tako osoblje nije upozoravalo one putnike koji nisu imali maske. Znamo da je odgovornost na pojedincu, no postavlja se zapravo pitanje je li tu, odnosno gdje je odgovornost i poslovanja jedne kompanije? Dakle, mi smo, to je zapravo pitanje za kompaniju koja je vozila taj avion. Dakle, mi smo dali vrlo precizne upute koje smo prije toga iskomunicirali sa jedinim našim hrvatskim prevoziocem, i oni su već tada imali propisane svoje standardne operativne postupke koje su preuzeli od IATA, dakle od Međunarodnog udruženja zračnih prevozitelja, i te su njihove upute bile vrlo slične našima, s time da su naše bilo nešto malo detaljnije. Dakle, mi smo to sve propisali, a da li su se oni toga držali, mi nismo nadzorno tijelo i nismo to kontrolirali, dakle to bi zapravo trebalo pitati operatera. Dopustite mi samo još jedno pitanje vezano za Hrvatsko narodno kazalište. Oni bi trebali imati probe zbora. Također, tražili su i mišljenje epidemiologa s obzirom na sve ove navedene i propisane mjere. Kažu da im je zapravo teško održavati takav jedan sat s maskama na licu s obzirom na opis posla, a epidemiolozi su im rekli kako će se morati suzdržati od tih proba i da zapravo prate stožer. Što im možete poručiti? Ovako, gledajte, bilo bi jako dobro kad bi se oni sa tim pitanjima obratili nama, i mi bi naravno onda to sa njima iskomunicirali. Koliko je meni poznato, u tim uputama ne piše da oni trebaju pjevati s maskama, nego piše da maske trebaju imati prilikom dolaska, odlaska, prilikom svih drugih aktivnosti koje se zbijaju tijekom proba i na pozornici, osim onih koji ometaju njihovo normalno funkcioniranje i aktivnosti. Dakle, ako oni pjevaju, oni trebaju tu masku skinuti, a mi smo propisali razmak puno veći od onog koji čini tu socijalnu distancu, koju propisujemo iz razloga što se prilikom pjevanja naravno stvara aerosol, pa je onda taj razmak, sigurni razmak, mora biti nešto veći. A možete samo vas pojašnjiti, Martina Bošica, Oblak Nova TV, je li obveza u zrakoplovu, znači obveza ili preporuka da mora postojati mjesto razmaka? Dakle, mi smo sve naše preporuke i upute koje smo napravili, sigurno ste pratili tu situaciju, dakle ima ih sada preko 50, sve su bazirane na preporukama. Mi nismo propisivali obvezu nošenja maski, a naši rezultati dokazuju da smo u tome uspjeli. Dakle, mi smo senzibilizirali naše građane na to koje su to situacije kad se preporuča nositi masku, i građani su preuzeli tu odgovornost na sebe. Da li će oni u određenim situacijama za koje smo mi to napisali nositi masku ili neće.
I tako isto onda znači za razmak u avionu, jer u autobusima se taj razmak poštuje zapravo. Ali, možete samo reći odakle ovaj jedan slučaj novo oboljelog i što se tiče tog zrakoplova, odnosno leta, koliko je trenutno zaraženih osoba i jesu li oni svi, je li riječ samo o radnicima koji su došli s iste lokacije ili se pretpostavlja da su se i osobe na letu, znači u samom zrakoplovu, zarazila? Na to pitanje sam već odgovorio. Dakle, radi se o... Prvo da vam odgovorim na prvo pitanje. Dakle, radi se o osobi koja je kontakt oboljele osobe koja radi u domu za starije osobe u Koprivničko-križevačkoj županiji. To je odgovor na prvo pitanje. Što se tiče drugog pitanja, mi imamo ukupno 13 osoba oboljelih iz tog zrakoplova. Radi se od 9 radnika firme jedne iz Slavonskog Broda, a ostalo su bili putnici u zrakoplovu ili njihovi kontakti. Osoblje? Pa ja vam ne bih odgovorio na to pitanje isključivo iz razloga GDPR-a, odnosno čuvanja identiteta osoba. Ivanka Toma, Jutarnji list. Hrvatska udruga poslodavaca sektor trgovine pisala je MUP-u i Ministarstvu gospodarstva i traže da se u sklopu relaksacije mjera i ukine zabrana rada trgovina nedjeljom. Oni to obrazlažu sa dva aspekta. Jedan je gospodarski, jer zbog manjeg obujma radnih sati kažu da će morati otpuštati radnike, a drugo, pitaju se da li to epidemiološki ima smisla, jer je pritisak puno veći na ostale dane u tjednu. Također traže i da se ukine jednostatna pauza za dezinfekciju trgovina, jer kažu to je opet negativna reakcija kupaca i navale na blagajne nakon te pauze. Još jedan segment u svemu tome spominju, to su srodne djelatnosti za koje takve mjere ne vrijede, tipa hotelijeri i ugostitelji. Dakle, mi smo već nekoliko puta komunicirali sa javnosti i sa poslodavcima oko toga zašto je nedjelja stavljena kao neradni dan, jer smo produžavanjem radnog vremena kroz tjedan dobili daleko veći broj radnih sati i dobili smo dvije smjene. I zbog toga smo htjeli na drugoj strani vage, ove koju, na kojoj mi balansiramo svaki dan, jer nastavimo popuštati određene gospodarske aktivnosti i aktivnosti normalne naših građana s jedne strane i s druge strane spriječiti virus da se širi. Svaki dan na tu vagu stavljamo naše mjere, situaciju koju imamo i naše mogućnosti balansiranja sa tom vagom. Dakle, htjeli smo na drugoj strani malo rasteretiti tu mobilnost, smanjiti mobilnost, a nedjelja je upravo taj dan kad su ljudi kod kuće, ne rade, dakle nisu u svojim poduzećima, u firmama, i to je dan kada onda mogu duže vremena i više boraviti u trgovinama, shopping centrima i tako dalje. I zbog toga smo smatrali da bi upravo nedjelja trebala biti taj dan koja će izbalansirati onih 24 sata produženja radnog vremena, koliko smo radnog vremena dodali kroz tjedan. Što se tiče prodaje, dakle, mi smo se, nakon što je to više puta bilo upitano, da je nedjelja najvažniji dan za trgovinu, mi smo tražili od APIS-a da temeljem fiskalnih računa, na kojima APIS ima kontrolu, nam kaže koji je to dan kada se najviše prodaje. I dobili smo informaciju da je petak dan kada se najviše prodaje i da su svi rekordi prodaje u zadnjih 10 godina postignuti petkom, a ne nedjeljom. Dakle, taj argument da je nedjelja najvažniji dan po nama ne stoji, a mi smatramo da smo postigli dobar balans između ovog produženja radnog vremena od 24 sata i neradne nedjelje. Što se tiče pauze za dezinfekciju, također smo to više puta komunicirali. Mislimo da je to važno iz epidemioloških razloga, da se ne križaju smjene,
i da se da vremena da se prostor prozrači i dezinficira ono što se treba dezinficirati. Prostite, možda ja nisam dobro postavila pitanje ili nije dobro shvaćeno, nebitno. Trgovci ne kažu da je njima nedjelja najvažniji dan, nego kažu da se zbog nerada nedjeljom radi puno veći pritisak na ostale dane u tjednu i upravo tu spominju petak, za koji ste sad i vi iznijeli podatke da je dan kad ima najviše kupaca. Ja bih rekao da nisam siguran da bi puštanjem rada nedjeljom toliko rasteretili taj petak koji je sad nešto malo više se prodaje petkom i subotom. Nisam siguran da bi to dalo odgovarajući balans koji nam treba epidemiološki. Evo, ostaću na tome, samo politički dio pitanja. HUP upozorava na mogućnost otpuštanja radnika. Hoće li se vlada smatrati odgovornim ako se to i dogodi? Hvala. Pa vidite, kad rekli ste da je pitanje upućeno Ministarstvu gospodarstva, koje je resorno ministarstvo, za sve ekonomske aktivnosti i za poslovanja, ukoliko Ministarstvo gospodarstva bude pitalo stožer, onda će dobiti odgovor. Spomenuli ste naravno i Ministarstvo unutarnjih poslova, to stvarno nije nadležnost Ministarstva unutarnjih poslova. Dobar dan, Rahina. Evo imam pitanje vezano uz štićenike domova koji su na dijalizi i koji su u proteklom razdoblju bili hospitalizirani da ih se ne bi svaki dan vozilo u bolnicu na dijalizu. Hoće li oni sada biti vraćeni u domove s obzirom na popuštanje mjera? Dakle, točno je, mi smo hospitalizirali sve osobe koje su štićenici domova za starije, a koje su na dijalizi, iz razloga što smo htjeli izbjeći tu situaciju da netko stalno komunicira između bolnice gdje potencijalno ima pozitivnih slučajeva i domova koje smo htjeli zaštititi. Sada kako relaksiramo mjere, znate da su napravljene nove upute za domove općenito i za domove za starije, mi razmatramo tu mogućnost da dijalizirane pacijente vratimo nazad u domove i u vezi toga smo u komunikaciji sa osobama sa kojima smo i dogovarali to da se oni hospitaliziraju iz hrvatskog bolničkog sustava, a isto tako smo zamolili i Ministarstvo demografije i mladih i socijalna pitanja smo zamolili da oni iskomuniciraju tu sa svojim ravnateljima da će uskoro doći do toga i da se pripreme oni svi elementi koje treba pripremiti da bi se te osobe na odgovarajući način i bez rizika vratile nazad u domove za starije. Hvala. I drugo pitanje odnosi se na povratak naših radnika iz Švedske. Riječ je o radnicima Đure Đakovića koji u Švedskoj ih je odbila testirati. Prvi dio bio je zaražen na ovom letu iz Frankfurta i sad drugi dio se vraća kombijem. Navodno jer ih odbijaju primiti u zrakoplov. Put dugo traje, duže od 2 dana i sad je pitanje da, je li poznato tko jamči za njihovu sigurnost ako putem razviju recimo simptome COVID-a. Kod COVID-19 nikakvog jamstva nema, međutim garantiram vam da je osoba koja je dogovarala njihov povratak, a to je epidemiolog iz područja Slavonsko-Brodske županije, iskusan epidemiolog, koji je to iskomunicirao sa osobama koje organiziraju taj prijevoz i dogovorena je socijalna distanca, zaštitne mjere. Niko naravno ne može dati 100% garanciju, ali sa epidemiološke strane je poduzeto sve da se bolest ne prenese tijekom transporta, a osim toga također u suradnji sa poslodavcem i u suradnji sa organizatorima u Švedskoj je dogovoreno da osobe koje imaju simptome ostanu u Švedskoj još neko vrijeme dok se njihovo stanje ne riješi i nakon toga će se vratiti. I još dodatno da vam kažem, dakle, da ćemo organizirati njihov povratak po principu kako smo radili repatriaciju, znači dočekat će ih se na granici, uzet će im se bris i propisati mjere. Hvala. Dobar dan, Nikola Zagora, 24 sata. Evo, gospodine Capak, za vas. Vezano za taj let, možete li nam ipak potvrditi jesu li zaraženi piloti na tom letu 2. svibnja? Ja mislim da nema potrebe da ponavljam ono što sam rekao malo prije. Dakle, ne bih o tom
Dobro, evo vezano za izbore, znači sad znamo da će biti ili u lipnju ili u srpnju sa epidemiološke strane. Mislite li vi da je možda bolje održati ih čim prije u lipnju dok imamo ovakvu situaciju ili u srpnju, mislim prije srpnja, prije nego što nam navale turisti i možda dođe do nekih žarišta? Dakle, na epidemiološkoj službi ni na epidemiološkoj struci nije da govori o tome kad bi bilo bolje ili kad bi bilo lošije. Dakle, kad ćemo saznati koji je to datum i kad ćemo saznati što se od epidemiološke struke traži, kakav okvir i točno za što da postavi taj okvir, mi ćemo to napraviti. Evo, ako nema ništa više, s obzirom na ovako povoljnu epidemiološku situaciju i na činjenicu da smo ušli u treću fazu popuštanja mjera, naša sljedeća konferencija će biti u ponedjeljak u 14 sati. Do tada će stožer civilne zaštite, dakle za subotu i za nedjelju, izdavati priopćenja sa najnovijim podacima vezano za eventualno novi broj oboljelih. Hvala vam lijepa.